Poštovani gledatelji Dubrovačke televizije, dobar večer u još jednom izdanju sportske emisije Time Out. Večeras su teme košarka i nogomet, isključivo zapravo košarka, ženska košarka. Aktualnost je ženski košarkaški klub Raguza. Čak 7 pojačanja ove sezone pucaju na povijesne trofeje, pucaju na prvenstvo i kup Hrvatske. Povodom toga u studiju su sa mnom kapetanica Katarina Zarač, Karmen Miloglav i Ivona Matić. Dobar večer. Dobar večer. Dvije povratnice, sigurno, evo, velika je želja vratiti se bila, evo Ivona, u grad, točnije u dres Raguze. Tako je. Bila sam i prije rekla jednom da je predivno odakle si došao da završiš i tamo i karijeru. Mislim da je to san svakoga sportaša. Nakon, ako je točan podatak, čak 6 godina. Jest. 6 godina. Imala sam 2 godine povratka i onda sam imala jednu predivnu priliku za poći u Italiju, gdje sam imala u biti veliku želju za poći i to nisam odbila i eto ga. I zadržala sam se 5 godina. Da. Povratak u Raguzu obilježen je nastupom u Zagrebu prošli tjedan. Kako je bilo nastupiti? Evo. Pa, povratnički nastup nije bio u Gospinom polju. Tako je, bilo u biti duplo nekako, ajmo reći, dupli doživljaj, zato što sam u Novom Zagrebu igrala dvije godine, tako da sam vidjela isto poznata lica, draga, koja sam imala priliku ih i pozdraviti i igrati napokon za moj klub. Tako da, eto, nakon par tih nekih treninga što smo odradili, imala sam par minuta da se mogu pokazati, malo osjetiti ekipu i da vidim koliko u biti još trebam ovoga za... Ekipa je izvrsna, idealna za osvojiti prvo mjesto. Stvarno smo predivne, eto. Predivne smo u bilo kojem obliku. Tako je, predivno igrati sa jednom ekipom koja stvarno se pokriva u svim mogućim pozicijama. Tako da je gušt igrati ovako. Raguza, evo, kao što sam najavi rekao, puca na prvenstvo i kup. Prvo mjesto uvjerljivo, 11 pobjeda, 11 nastupa. Da. Predsjednik Tabak je sigurno s vašim dolaskom nekako još više to potvrdio. Ja, sa nama dvijema... Sigurno je da neće... Ne znam što da kažem. Jako sam zadovoljna, jako sam sretna i stvarno sam sretna što sam dio tima. Da. Kako je zapravo došlo do ponovnog susreta, odnosno dogovora s Raguzom? Pa, poprilično komplicirana priča, u biti jednostavna. Bila sam u Italiji, u Trevizu, gdje sam imala jedan poprilično jednostavan dogovor. To je bila serija B. Treća liga, u biti ja sam već u zalasku karijere svoje. Tako da nisam imala toliko ni nekih pretjeranih ambicija. Htjela sam pomoći klubu, ali da i oni pomognu meni sa traženim posla, da se zaposli malo, da nisam previše okupirana samo sa sportom. Ali bilo je samo u jednom smjeru, tako da sam im se zahvalila. Ali opet i preko ljeta sam se čula sa predsjednikom bila. Rekao mi je da su za mene, za sve igračice iz Dubrovnika, uvijek otvorena vrata. Tako da nije bilo problema s njima, niti je ikad bila. Slična je sigurno stvar i sa Carmen. Nakon Španjolske došla si u četvrtak, ako se ne varam, petak, odradila također trening i već u dresu Raguze protiv Pule. Pa da, eto, stvarno mi je na kraju ispalo baš povratak, da je utakmica bila domaća. Mislim, po meni bolje nije bilo moguće. Omjer je bio u oči utakmice Raguza 10-0, Pula 0-10. Omjer pobjeda poraz. Nažalost, igrali smo protiv dosta oslabljene ekipe koja nije kao prijašnjih godina. Imao je dosta loš skor, usto su došle dosta oslabljene. Tako da, idealna, moram reći, utakmica za uvest nas dvije u ekipu, razigrat nas, da mi opet osjetimo ekipu. Iako sama prošle godine tu igrala prvi dio sezone, ekipa je dosta drukčija, bez obzira što s nekim curama se igrala ili u reprezentaciji, s ovim određenim sam igrala tu u klubu. Više manje se svi znamo, ali drukčije je to kad smo svi opet skupa na jednom mjestu i treba to i trener da vidi kako svih nas ukomponirati. Sada nije lako opet doći na polu sezoni. Ja sam to osjetila prvi put prošle godine kad sam išla vani. Van je, damo reći, malo i teže, ali
bitno da nas ima i da smo svi željni i eto, da pomogu. I te kako jak igrački kadar, nije uzalud što je predsjednik Tabak nekako pred sezonu, iako je bio na rezervi što se tiče, iako smo najavljivali da jest Raguza, ostalom evo jest, dokazalo se sad nekako jedini kandidat za naslov. Pa da, nažalost, naša liga sa svake godine... Vašim dolaskom je to više potvrdilo. Jest, naša liga, samo reći, svake godine malo srozava. S obzirom na zadnje godine, mi imamo stvarno imenima dosta trenutačno najjači sastav. I što se tiče predsjednika Tabaka, to je jedna izrazita pozitivna osoba koja i prije nego što igrač dođe, on je već uvjeren da će igrač doći. Toliko zna, toliko nas poznaje. Jednom kad ubaci bubu, stvarno ne može to izbaciti. Gledaj, evo, to se na primjer dogodilo i sa mnom, bez obzira. Prije nego što sam ja krenula, ima probleme te u Španjolskoj. On je ubacio tu jednu bubu u glavu da bi volio ako mogu ikako doći, pa barem drugi dio sezone. Tako da smo stalno, ajmo reći, bili u kontaktu i eto, na kraju se to i realizirali. Kapetanica ne krije zadovoljstvo povratkom Ivone i Carmen, pogotovo što ove sezone, evo, cilj, prvenstvo i kup. Pa naravno, nekako svi priželjkujemo taj povijesni uspjeh, dizanje trofeja. Smatram da i sve tri ovdje nam je san sa svojim matičnim klubom napraviti to i mislim da ćemo uspjeti, samo moramo do kraja izdržati bez ozljeda i trenirati svaki dan i uigravati se, da se njih dvije što prije uigraju, jer dolaze ozbiljne utakmice, dolazi i kup utakmica koju ne smijemo izgubiti, moramo se ostaviti. Evo, što se tiče pojačanja, nisu samo Ivona i Carmen tu. Tko je još čak, ako se ne varam, pet pojačanja u Raguzi? Pa da, tu je jedna Iva Todorić koja je bila MVP lige prošle sezone. Tu je jedna Ana Vojtulek koja je među najboljim centrima u Hrvatskoj. Također Lorena Mornar. Tu je i Crnogorka koja je igrala s nama i lani, Živana Janković i Kala Kalažić koje su i lani igrali, tako da smo već uigrani s njima. I koga sam još zaboravila? Sve smo nabrojili. Sedam pojačanja za pohu na titulu. Ali je dodatni plus i trener Braslav Turić koji je tu stvarno uveo neku dozu ozbiljnosti i digao nas na jednu visoki nivo. I dolazak njih dvije, naravno, niko sretni od nas. Na pojačanjima je sigurno predsjednik stao. Evo sad je trener dao priliku mladim igračicama, to su dokazali, dobile su veliku minutažu. Pa jesu, malo su odmorile tri igračice koje su bile načete ozljedama. Tu je igrala Ani Putica, Ela Majstorović i Lucija Papić. I mislim da su zadovoljile trenerove sve želje koje su imali. Ako istina podatak da vas čak na treningu ima oko 12 seniorki, da je veća borba na treningu nego na utakmicama? Pa jako su ozbiljni treninzi i tu se, što se kaže, grize za svaku loptu. 90% utakmica je slabiji nego naši treninzi i radi se i dva put dnevno i na sve načine se pokušava da se osvoji povijesni uspjeh kluba. Kara me baš istaknula sad u pitanju da je hrvatska ženska košarka nekako da tone sve dublje. Što je razlog sa tome? A ima ih više i mislim općenito, nije samo u Hrvatskoj, ali u svijetu isto tako dolazi do jednog pada ženske košarke. Sve manje je sponzora, moram reći više toga, ali ja evo vidim i u Hrvatskoj košarci nekako i ljudi su se opustili na taj način da su prestali kuca na vrata i pita za te sponzore, mislim kako će ljudi da ako ti ne pokucaš. Mi smo imali dva jako jaka kluba prije Euroligaška, Gospić i Đoli, i nakon njih stvarno je teško, a moram reći Raguza je jedina ostala konstantna od ta prva četiri, koja je prije bila među prva četiri kluba, da je i ostala. Jer i Omiš i Novi Zagreb koji je kasnije kao novi klub isto se raspao i Đoli i Gospić njih više nema. Uz Medveščak naravno, njega nisam spomenula. Da, Raguza uvijek tu ali uvijek su ostali tu bez obzira koja sredstva su imali nisu i to je ono što stvarno Raguzu krasi. Nastavit ćemo svakako s razgovorom. Poštovani gledatelji, ostanite s nama, idemo na mali blok reklama. Nakon malog odmora nastavljamo u istom ritmu. Sa mnom su košarkašice Raguze. Evo, krenut ću opet s kapetanicom Katarina Zarač. U klubu je već 15 godina. Je li vrijeme da Raguza napokon osvoji titulu?
Pa jesu, mislim da je vrijeme, da ove godine nikad nam je bliže i stvarno od kad sam u ovom klubu i sanjam to i stvarno jedva čekam taj peti mjesec da dođe i da dignemo pehar i da slavimo. Najiskusnija se sigurno nada također ovim riječima. Plasman. Ja sam radi toga i došla da se sve osvoji što se može osvojiti. Jer stvarno meritamo. Mislim, stvarno imamo predivnu ekipu i s time se trebamo okruniti. Vi ste jedina koja je osvojila broncu s kadetskom reprezentacijom na Evropskom prvenstvu. Je, kad je bilo to, ne znam. Što se sve promijenilo? Ima davno. Što se sve promijenilo od tad? Je li krenula košak, evo Carmen rekla da čak nije, da ide prema dolje. Što se sve promijenilo? Dosta toga. Ajmo od pravila košarkaških. Kada smo igrali sa jednim brojem većim loptama, odnosno sadašnjim muškim loptama što se igra u standardnom obliku, kad su bile mrtve lopte, se sjećate kada se podvaljivala lopta ispod koševa, znači bile, gdje su slobodna bacanja, onda nije bilo bi četvrtina, četiri četvrtine, što je još bilo? Trice su bile bliže. Bilo mi je tad nezamislivo šutirati sa tri poena, bilo mi je jako, jako teško. I onda je li bilo nezamislivo igrati zajedno s majkom u dresu Raguze? To... Posebna priča, sigurno. A je, išla bi s njome na treninge, gledala bi njezine treninge. I kako sam gledala, tako sam i pohvatala i taj prvi dvokorak kad sam se zaletila sa centra. Što u biti nisam bila ni svjesna da sam ga dobro napravila. Potvrdile su s aplauzom cure koje su tada bile, a se istezale sa strane na terenu. A onda smo zajedno počeli igrati. Kakav je osjećaj? Jednostavno nije... Jednostavno teško ga opisati, poseban, a ostati na toj riječi poseban. Jer stvarno mislim da ako je iko to doživio, nevjerojatno. Eto. Sad je Cvetana na klupi, pomoćna je trenerica, vi ste u igri, opet skupa. Opet skupa, ništa, ona mi je trenerica. I točka. I kad izađemo iz dvorana, onda mi je majka. I to je to. To je to. Poštovanje s jedne s druge strane i radi se. Što se tiče baš vaše karijere, imate iznimno bogatu karijeru. Došli ste iz Italije gdje ste bili posljednjih 5 godina. Gdje ste sve još nastupali? Znači, započela sam, znači, pobjegla sam iz Dubrovnika prema Sloveniji, Celje. Onda iza Celja sam pošla za Francusku, Aix-en-Provence. Zatim sam se vratila u Hrvatsku za Gospić. Potom za Novi Zagreb. Potom... Je se bilo lako odlučiti ovako poći u Francusku i ostale države? A srce lupa, sigurno. Malo poprilično snažno. Straha uvijek imam jer ne znam što kako te čeka. Kako će se biti, da. Daleko je kuća. Veliko je obitelj. A niste i onda, i onda, i onda se čovjek isključi. U biti ne znam kako drugi funkcioniraju. Ja se u biti isključim i što manje i pokušavam što manje razmišljati o svojoj obitelji da me ne vrati nostalgija. I onda se u biti isključim i idem samo naprijed i to je to. Imate li možda koju titulu iza sebe? Hrvatskoj, imala sigurno. Sam Hrvatsku sa Gospićem, imam i Slovensku sa kupom, slovenskim i prvenstvom slovenskim. Carmen, također iznimno bogata karijera, navikla na pobjede, navikla na titule. Pa je, stvarno zadnjih par godina je baš plodna. Eto, krenulo je sa osvajanjem španjolskog prvenstva i kupa, pa u Salamanci, pa potom kad sam prešla u Njemačku osvajanjem super kupa i prvenstva u Njemačku, onda opet povratak u Španjolsku sa Campus Prometeo, osvojili smo i vratili klubu iz druge lige u prvu.
I eto, iz Hrvatske još što imam samo drugo mjesto osvojeno u kupu sa Raguzom, koje je baš ono, ja moram reći, meni znači puno, jer drugčije je to kad osvojiš nešto sa svojim klubom i kući nego vani. Vani je to stvarno čisti profesionalizam, što kaže Ivo, jednom kad odeš vani, drugčije ti to doživljavaš, baš živiš takvim životom, tu si odradi svoj posao, bez obzira koliko ti to voliš i koliko je to tvoj hobi. Od tebe se nešto traži, ali tako se i titule isto tako proživljavaju. Kako je zapravo kod tebe sve počelo? Pa u mene, eto, ja krenula sam s tenisom, iza toga volila sam ga, ali eto, nešto, nisam htjela nastaviti, htjela sam neki timski sport i htjela sam upisati košarku. Međutim, u to vrijeme nije bilo za mlađe uzraste, bilo od juniorki pa dalje i htjela sam krenuti sa muškim kod trenera Jeine, to mi je bila ideja. Međutim, jednog dana se pojavila mama od trenerica Cvjetana u osnovnoj školi u Držića, odlučila je pokrenuti, to je točno bila u četvrtom razredu osnovne škole, odlučila je pokrenuti školu košarke i ja moram reći tu je sve krenulo, pa potom prelazak opet u juniorke Raguza nakon, ja mislim, pola ili godine i onda kadetska, juniorska, pa sve do seniorskog uzrasta. Sve redom, čak i reprezentacija, čak i putovanje u Ameriku. Da, prošla sam te sve selekcije reprezentacije i to je stvarno jedan poseban gušt i doživljaj što te gura da dalje imaš veće snove što se tiče košarke, taman do Amerike. A u Ameriku sam pošla s 18, tamo sam završila faks, normalno oni su mi dali punu školarinu i to je jedno baš predivno iskustvo koje tamo reći pripremi na profesionalizam. Jel istina da je tamo čak trening trajao i po 3 sata? Jest. Jesi, to je nešto što ja ako ikad budem trener u životu neću dopustiti. Ma to je normalno previše. Evo ja sam sad vratila se iz Španjolske gdje smo imali sličnu situaciju gdje jednostavno treneri današnje vrijeme uzeli su malo više maha gdje misle ako nešto količinski povećaju da je veći efekat, ali jednostavno koncentracija pada. Ja se sjećam već nakon sat vremena ti si i gladan i koncentracija ti je manja, tek trebaš odraditi, ja moram reći, sredinu treninga, a kamoli ne taktiku na kraju treninga. Evo, kapetanica je sigurno zadovoljna s ovim zadnjim pojačanjima, ali međutim tu su, kao što smo istaknuli, mlađe kategorije, mlade igračice, možete se sigurno pohvaliti uspjehom. Evo sad, mlađe kadetkinje su u posljednjih tjedan dana ostvarile jednu pobjedu kod Drniša. Međutim, uzrast U13 sigurno za svaku pohvalu. O čemu se točno radi gledateljima Dubrovačke televizije? Pa jes, naše mlađe generacije stvarno nema straha za budućnost kluba. Kategorije U13, to su djevojčice do 13 godina, prvaci su Dalmacije. Sad se poluzavišnica igra u Dubrovniku početkom ovog mjeseca i sve podređuju to djeci. I imamo i kategorije do 15 godina, to je sad tek sad počelo prvenstvo i u 2 kola imamo 2 pobjede. Evo, sinoć su curice igrale protiv Zadra i dobile su čak 80 razlike. Stvarno smo... Vodio se prema prvoj ekipi. Tako. Jesi, imamo i mini basket, to su djevojčice 8, 9, 10 godina koje su tek počele trenirati, stvarno ih ima jako puno. I tu prvenstvu ćemo igrati. Stvarno sve generacije pokrivamo. Što se tiče mlađih, koga bi evo ti izvojila u klubu si 15 godina već? Pa, ko će za par godina sigurno biti, evo već jesu sad i Jela Majstorović i Jani Putica? Pa hoće, oba dvije će, stvarno su oba dva velika talenta, samo trebaju raditi svaki dan trening, rad i ništa drugo, jer no, talenta neće ništa biti, ali ako budu na treningu svaki dan, nema straha. Da, vas trenira Braslav Turić koji je iznimno, evo vidimo po i vašem uspjehu, odličan trener. Ko je s mlađim kategorijama? S mlađim kategorijama su trenerica Cvetana i trenerica Alma i stvarno radi izvrstan posao. Tu se nema kapa do poda. Nas su sve 3 vodile trenerica Cvetana i stvarno tu je ona cijeli život uz nas. Jasno. Ivo, evo sljedeći nastup. Raguz ima ovaj vikend u Splitu. Da. Možemo li očekivati nastavak pozitivnog niza? Da, ja sam sigurna. Meni je lijepo to što sada su se totalno promijenile generacije, tako da me gotovo svi ne znaju. Niko me ne zna. Meni to predivno. Možda u Zadru imaju par cura koji bi voljela pozdraviti, nisam ih davno vidjela. Čekamo da se jako mazit ću.
i u Medveščaku isto. Tako da, jedva čekam vidjeti novu generaciju što Hrvatska nudi na košarkaškom igralištu. Carmen, evo, sigurno je da je Raguzi cilj pobjeda u Šibeniku, u Splitu, ali evo, ko može još uz Raguzu tu do prvog mjesta? Trešnjevka, Medveščak. Pa ima. Teško da svi ko može pregurati, preskočiti vas. A dobro, to amo reći u nekom kontinuitetu, da, ali eto, naprijed, kup utakmica, tu se nikad ne zna, to je uvijek na jednu pobjedu, to se svugdje u povijesti pokazalo, to je stvarno varljivo. A što se tiče prvenstva i kad se krene u play-off, tu mislim da je teško ko, ali amo reći od ekipa za izdvojiti, tu su svakako Medveščak i Trešnjevka. Tko je bio, Ivona, kad ste bili u Gospiću, ko je bio od klubova nekako najaktualniji, sad je u Raguz ove sezone, broj 1, sigurno će ostati na broj 1. Tko je onda bio, Carmen rekla, gasili se klubovi? Pa kad sam ja bila u Gospiću, Gospić je tada stvarno ravno je sve. Ali i čak je puno dominantniji. Jer su bili drugčiji, ali Gospić je imao skroz drugi sistem igre, drugačije igrao. Sa trenerom Bralićem, on je poznat po igrama na tri poena, sa pick and popom. Mi smo poprilično, koristimo sve igračice na terenu. I to je jedno od lijepog dijela košarke. Evo, kapetanica, je li zadovoljna sa dolaskom Braslava Tureća? Što je sve unio od novosti? Pa unio od novosti da smo mnogo ozbiljnija momčad ekipa i digo nas je jedno svih 30%, i to iskreno govorim, i stvarno jedan trener koji zaslužuje sve pohvale. Carmen rekla da je u Americi trajao trening 3 sata, a vi ste 2 puta u Gospinom polju, koliko trening traje? 2 puta dnevno, po uru i po moramo. Kakvi su treninzi općenito, što se sve radi? Pa ujutro općenito je, ujutro je teretana i šuterski treninzi, a popodne smo timska igra, vježbanje napada protivničkih ekipa i tako. Ako se ne varam, upravo je u ovim trenucima sad trening u Gospinom polju. Yes, trener, valjda, evo, Carmen neće. Jedan nas je pustio. A ja sam s njim bilo iskreno baš drago, rekao sam to i Kati, ali nema veze. Neće se ljuti. Vratit ćete mu pobjedom sad u Splitu, sigurno. Naravno. Možemo li očekivati titulu? Pa evo, mislim, ne bi voljela trčati naprijed, ali možemo se nadati jer imamo pravo na to. I ne trebamo bježati od pritiska jer stvarno imamo jedan sastav koji, ako se ne uzme i ne osvoji, je podbačaj. Da. Svakako, evo, želim vam uspjeh, povijesni uspjeh, i da osvojite i kup i prvenstvo ove sezone. Hvala vam. Hvala na gostovanju. Također. Hvala na poziv. Poštovani gledatelji, evo, stigli smo do kraja prvog dijela emisije. Ostanite svakako uz program Dubrovačke televizije. Uskoro stižu Marino Beletić iz škole nogometa Božo Broketa i Mario Maslač iz nogometnog kluba Gošk Dubrovnik 1919. Nakon malog odmora nastavljamo u još jačem ritmu, mogu slobodno tako reći. Evo, vjerujem da ste već i u uvodu čuli glasove Marina Beletića iz škole nogometa Božo Broketa i Marija Maslača, trenera 2009. godišta nogometnog kluba Gošk Dubrovnik 1919. Dobar večer još jednom. Dobar večer. Evo, iznimno, Marino, krenut ću od vas, nešto stariji, ali iskusniji, sigurno. 53 godine čak u nogometu. Nećemo o vašim godinama, ali 53 godine je sigurno sa strane. Gledateljima je sigurno podatak, 53 godine, Od 7. godine sam počeo nogomet, noću malo nogomet igrati u Novigradu, u Istarskom. I do 17. godine sam dole igrao na turnirima prvenstvu. Sa 17 godina s Kruto prednosti igrali smo Kvarnarska rivijera. U Poreću bio sam Kupa Jačanja, Zadar iz Poreća. Igrali smo u grupi sa Hajdukom, tu su me vidjeli i onda sam stvarno prepoznali talenti. Zadnju godinu juniorsku sam bio u Hajduku. Kako je bilo u Hajduku onda? Pa tu je tek bilo dokazivanja, jer u Hajduku, doći u Hajduku u tadašnje vrijeme, moraš biti, to se ono kaže, 10 puta jači od domaćeg igrača da bi ostao. Ako nisi talent, vraćajte nazad.
Kako je bilo stanje u Hajduku? Jeste li potpisivali možda neke ugovore? Koliko ste stali? Nakon godine dana juniorskog staža, znači tu si nisi mogao baš tako lako ući. U prvoj ekipi to je bila ona ekipa Žungul, Mužinić, Šurjak, bolja to na generacija, gdje nisi mogao baš tako lako ući. Onda, nas devet je bilo posuđeno u Splitu. Znači, ja nekam Split. I nakon godine dana, Tomislav Vivić me vratio u Hajduka je potpisao četvrogodišnji ugovor. Nakon toga, nažalost, bilo bajno? Ne, u ono vrijeme ti je bilo, nažalost, ti je savez komunista, mi smo tada u Hajduku ti je bilo normalno. I onda ti je bilo, godinu, počeo sam već su igrati, trenirati, Ivić je bio zadovoljan sa mnom, međutim, mora se ići u vojsku. Iz vojske sam išao, onda godinu i po dana je bilo vojska, 15 mjeseci. Vratio se i onda su me dali na posobu Goška. Goška Juga su me dali na posobu da se malo ipak vratimo nazad. Onda nakon Goška? Nakon Goška slomio sam nogu 87. 11.4. 84. godine slomio nogu. Znači tamo se trebao vratiti u Hajduka. Imao sam neke pregovore sa Rijekom. Slomio nogu i tu mi je, nisam se više tijelo, pošto je oporak bio dosta težak. Skoro 2 godine na štakama. 3 godine oporaka. Predugo za jednog nogometaša, sportaša. Nisam ti ovo baš nešto onaj. Mare, evo vas je također obilježila, nažalost, ozljeda. Ista povreda. Pa ista povreda, evo, ja sam onaj, isto tako, ja sam počeo kod dijete, nije sa 7 godina, ako što sad počnemo djeca, sa 10 godina sam prošao tadašnji klub omladinskog pogona Goš Jug, jer za mene to taj klub, je i sad ljubav prema tom klubu, to, ja zamišljam da i sad dođe jednog dana taj klub ko što je Goš Jug. Prošao sam kadete, pionire, juniore, bio sam kapetan juniora Goš Juga, možda 3-4 mjeseca prije rata potpisali smo, ajmo reći, profesionalne ugovore sa tadašnjim klubom i kad se zaratilo, mi smo izišli iz grada. Bili smo na pripremama u Zagrebu, gore Istri i trebali smo možda 10-15 dana da počne prva Hrvatska liga. Je bio jedan turnir u Splitu gdje smo igrali Hajduk, Split, Šibenik i mi. Ja sam kao tad najmlađi igrao sam tad u paru, bio igrao je Petar je bio i ja mislim Nikša Skokandić i protiv Šibenika dobili smo i 2-0 i ja sam tu utakmicu dobio crveni karton. I tada je trener bio Mario Bonić i on meni govori u hotelu, sine kako vas pola te ne pozna, mlad si momak, kaže sutra ćeš ti igrati po tuđim imenom. I tako po tuđim imenom puća mi noga i to me obilježilo isto tako 2 godine oporaka, ono, nije se to više bilo lako vratiti ko prije. Ali isto sam se vratio, igrao sam skoro do 40. godine. Da, nakon igračke karijere sad ste u trenerskim vodama, raz s djecom, tako, evo, bilježe sam, nastavak života. Pa jes, to ja sam inače, ono što kaže, fanatik sporta i pogotovo nogomet obožavam i sad sam trener, evo, vodim uzraste 2009. godište i tako, samo volio bi se malo vratiti. Meni je bila ova, ta generacija baš Marin, ja sam tad bio dijete do onaj, dodavao sam lopte i kad ono kažu u gradu da ne vole ljudi nogomet, kako vole, ja sjećam da je to bilo kada je Marino i ta generacija, Milan Petrović, Srećko Žunec, jedan stoper koji sam pratio te igrače, to je igrač bio van serijski stoper koji je mogao skočiti do neba. Marino, to je bio pravi moderni bek, nije što je ovdje sad, to je 100%, sad ga ja ne vidim u Hrvatskoj ligi. Bio brz, britak. I po 2000 ljudi na treningu, znam. Po 2000 ljudi, evo, bio je prepuša godine, bio jedan stručnjak Milan Đurić, ja sjećam kada je on bio tu trener, mislim da je Bog do sad ostao, da možemo imati mlađi trener o njemu učiti. I tako, ja sjećam toga i ja sjećam Milana Petrovića, to sam, mislim, gledam te utakmice, ali sam samo njega vidio da čovjek primi na prsa, iziđe među 20 ljudi. To, znači, još nisam vidio na ovim svjetskim, ali sam njega vidio. Znači, kako su to igrači bili. Kad neko kaže nogomet nije za Dubrovnik, i kako je za Dubrovnik. Evo, Marino, sigurno kad se vi ovako osjetite, kad vratite malo film unatrag, predivna vremena, može li se ikad to sve vratiti? Spomenuli ste o 2000 ljudi samo na treningu. Samo na treningu. Znači, zadnji put na Lapaskom stadionu bilo 2-3 tisuće ljudi kad je Aksnovara Rijeka, Lokomotiva, kad je Goš igrao. Kup, kad je bio kup. A nama je tako bilo svaki. To sve govori. Mi smo čak imali reflektore, ako se sjećaš, ti si mlađe pa se ne sjećaš. Đurić je bio stavio reflektore, tako da možemo po noći raditi, onda bi muž i žena išli kao šeta tuvalu. Žena produži, a muž na tribine. Zašto je sad ovako drastičan pad? Na utakmicama ne bude 50-100 ljudi. Gledajte, prvo, drugače su malo vremena. Ljudi koji vole nogomet, vole nogomet i vole čovjek nogomet.
Oni traže nešto se dešava da bude to živo. Uvjeti su kakvi jesu. Nekad je ono grubo, kad ti dođeš kiši, kiša pada, nema se gdje sakriti, neće doći na igralište. Tu bi se trebalo pokriti barem za 1000 ljudi da kad dođeš da može sjest, da može pogledati utakmicu. Normalno da kad je hladno niko neće doći. Vi ste baš uoči emisije rekli, nedjeljom se išlo pa iza mise ručak, obavezna utakmica, svi na stadionu. To se baš ja sjećam, evo ja sam, imao sam susjeda, evo sa istoga pozdrav možda gleda starije gospodin Đuro Knego, ja sam znao ta balica gdje je bila na zapadnoj ovamo strani, gdje su vršili pritisak pomoćno sucu. I onda to bi se diglo ujutro, misa, objed i auto se malo prozrači, idemo. To je bila kolona ljudi na batali, ja sjećam igrača Milana Trošelja i da nema Luka Rončić kojim, zatim Ranko Skoko, Đurić, Ranko Skoko kojim je ženio susjed, ona me vodila kad bio Sveti Vlaho, pa bi igrali Šibenik, ne Šibenik nego Željezničar, Sarajevo, Partizan, ja sjećam, on mene držao, dao bi 3-4 gola i tako ti stvari, ja zato patim za tim. A da vam mislim da bi grad trebao težiti, yes. Grad ko grad bi trebao težiti. Mislim, jer Dubrovnik to zaslužuje. Da, ligaša ima. Tako, tako. Da, o tim ćemo baš uvjetima i općenito momčadi, evo Goško igra sad treću ligu, da se malo vratimo sad na vas, sastavu škole nogometa Božo Broketa, upravo možemo vidjeti kadrove s jednog od treninga. Sa najstarijim trenerom, Kikom Kovačom, malo stariji od mene, 15 godina. Nećemo godine, ali to smo rekli na početku. Dakle, mi smo škola nogometa Božo Broketa, ajmo reći da je otvorna škola, znači, sve što je nešto kvalitetno, što mi procenimo da je kvalitetno, mi damo Gošku koji imamo izvrsne suradnje, nam je odlična. Znači ne možemo reći da se mi mrzimo, mi smo jedna škola, ova druga škola. Mi imamo lijepu suradnju, dobro surađujemo. Mi smo Kika uzeli iz više razloga, ipak je nije nervozan, radi sa najmanjom djecom, znači s onim sitnim koji treba puno strpljenja, on hvala Bogu toga ima. Nije lako, pogotovo s djecom. S ovim najmanjima je najteže, Bogu vam reći, raditi. Onda imamo tamo Josipa... Tu treba najkvalitetniji trener raditi po meni. Tako je. Imaš Josipa Papića koji nam radi sa juniorima kadetima. Ja radim u 10 generacija, a moj sin Marko, on vodi ko u 12. Tako da imamo nas 4 trenera koji se tu normalno i popunjavamo, pošto većina Marko radi, Papić radi. Ujutro uvijek uskačem ja ili neko, tako da imamo... Koliko djece sve skupa? Mi imamo sad registrirano 120, ali sad, pošto se napravio ovaj novi teren i ovo, iće sad adaptacija i ovo postojeće terena malog, ide nova umjetna trava. Znači, sigurno će biti još tu 20. Obnovit će malo travu koja je sigurno... Tako, gotovo ona već... Znači, mi ćemo doći negdje na 150 djeca sigurno. Vi ste, evo, već ste nam rekli, voditelj 2009. godišta. Kako je stanje? Pa dobro, ovo je što ja vodim uzrast, oni su baš, imaju dosta dobrih dječaka. Evo sad i u zadnje vrijeme bili smo na ovome turniru u Vodicu gdje smo osvojili prvo mjesto. I tako, dosta doigraju ovi njihove turnire, dosta su uspješni, imali su dobri rezultate, ali to je više ono još oni igraju male, su to još moje mjerilo tek kad oni narastu, kad dođu ovo na 11-11, ta se može vidjeti ko će biti igrač, ko ne. A za sad je prvo i osnovno da se uče osnove nogometa, tehnike, to je najbitnije da oni znaju primiti, dati loptu, postavlja se pravilno na igrač, znači učiti nekim osnovnim stvarima. Spomenuli ste Vodice Kup, u organizaciji se igrao nogometnog kluba Dinamo. Tako je, to je, mislim, i to mi je malo, kaže neko Hajduk, evo, Dinamo, znači, preprošle godine su uzeli tu već dva momka iz Vodica, golman jedan, znači, za dva reprezentativca su tu, znači, eto, pogledajte kako Dinamo radi. Sad smo mi bili dole, oni su imali 10 trenera, ništa slučajno ne propuštaju, sve prate, evo, doveli su... Čak su dobili puno pohvala, ako se ne varam. Pa jesmo, mi smo ko dobili, bio ovaj voditelj njihove glavne otvorene škole i pohvalio se baš, ono, nije sad da se hvalim, ali ostavili smo dobar dojam na njemu i hoće, htio neku suradnju da dođemo malo čisto gore, da se malo djeca i odigraju sa prvom njihovom ekipom i drugom, da vide malo i Zoološki vrt i tako jednostavno, da vide s njim i jednostavno žele i kontakti sa mnom s njima i tako. Da, što je velika stvar za pa djecu. Pa jes, vidjeli su to i oni sami da je velika stvar i, a i mislim, to je jedan mali ovaj postrek sve nas i znači nešto se radi dobro. Što se sve promijenilo u stavu djece onda i sada? Pa ja mislim da kad sam ja bio prolazio u školu,
To je dosta bolje bilo. Ne, sad ja ništa ne zamjeram, ali prije se nije mogu igrati svak nogomet. Znači, bila je čista selekcija, dolazili bi treneri, tu je bio i Marino iza karijere, znači dolazili po školama. Ja sam išao u osnovnu školu Ivan Gundulić i tu je naš pokojni profesor Mjedo, koji je bio isto bog sporta i nogometa. On bi izabrao tu sedmaši i došli bi treneri iz Lapada, ti momak dođi. I onda mi došli na Lapad i tu bi se igralo isto između svih škola, svi momci. I onda bi oni 20-25 dečaka, vi ostanete, ovi drugi. I tako je to bilo. Ja znam da sam prošao skoro, ali dobro, prije nije bilo ni te nesretne što ja kažem članarine, te nisu trebali plaćati i bili smo oslobođeni. Bili su to, sad su bile jake firme, valjda je klub mogao dobro funkcionirati, sad dijete bio, pa ne znam. Ja samo znam da sam bio na turniru Gotia Cup, 550 ekipa, mi peti ostaje, kako je jaka škola bila. Bili smo prije toga u Sarajevu na pripremama mjesec dana. Znam pokojni Špacu, trenerka institucija Hrvatskog nogometa, kada je došao ovdje za trenera, se tad vratio od loma noge. Prvi trening je došao, padala je kiša, to sad imam doma sportske, pa to mogu i pokazati. Imali smo trening tehnike u dvorani i onda je on ostao paf, sutra na sportskim izišao, kako tehniku imaju Brković, Rilić, Maslač, Mihaljević, ovo nema igrač Hajduka, kako se radilo tad s nama. Pokojni Stipišić, Marino, evo, ko je... Nemate niko ni hrabrosti danas od svih trenera. Ko što imao pokojni Jerko Stipić, yes. On bi napravio streko, on bi jednostavno otvorno roditelju rekao, molim vas, odvedite ga možda u rukomet, u odbojku, pa, ne možete igrati nogomet. Imao je mogućnosti, jer se nije plaćala ta članarina, plaćali smo bili od kluba, znači mogu si reći, ne možeš doviđenja. Tako. A sad je pak drugačije, članarine su 200-300 kuna, pa dobro, klub se pokrije. Manje više, gledajte, Savez sportova pomaže koliko može pomoći. Ono što vam pomogne, dobro dođe. Sve ovo što će naravno se dobije, to opet se potroši u opremu, u lopte, po trenere, u plaću trenera. Tako je, tako. Nije to baš tako kao što vi mislite. Kako je ponašanje djece sada na treningu, kako je bilo prije? Uvelike se odnos promijenio, odnosno drastično je pao. Jes, ali sve ovisi o treneru. Sve o treneru, ja to kažem. Ako trener dopusti, je malo popusti, da, onda da. Nije dobro. Ja znam. Ako ima neki kontakt malo okej, okay, toplo-hladno bi ja rekao, malo toplo-hladno, malo ga pustiš, pa ga malo. Ali u biti, sva djeca su dobra. Nisu oni loša djeca dobra. Tako je, tako. Ja uvijek kažem, ako imaš negdje problem u nekom djetetu, rađe ga makni, pozoveš roditelja, recimo što se ne može tako, još jedan pa ga maknimo, tako. Da smirimo sve drugo. Jer ako pustimo, što se kažeš, jednu trulu jabuku, ode sve. Gotovo. To je problem. Da. Evo, sad da se prebacim malo na ipak vedrije teme. Novi, bolji uvjeti su u Gospinom polju. Uoči emisije, rekli ste mi prije, ako se mnogi, ja vjerujem da se mnogi mogu sjetiti, one potrošne barake prije kontejnera koji su postavljeni. Ovdje, pukne tamo. Da, to su... Pukne pa sada na drugoj strani. Pa evo da ti ja kažem, ako ja radim u sportskim objektima 15 godina i 15 godina sam na terenu u Gospinom polju. Mislim, to je neopisivo kad neko me kažeš sad, jučer što smo ga otvorili ovo igralište ili prekuće. Ma to je nešto nevjerojatno. Nema blata, nema kaliža. Sami s tim što se to napravilo, uvjeti su fenomenalni, normalno uvijek teži se malo bolje. Fali tu još jedan teren, još dva pomoćna. Dobro, najavi da će se graditi, ali sve redno. Sve okej, sve najava. Sad će ti doći na osnovu ovog terena, doći ti još na 50-100 djeca. Ko će doći trenirati, jer sad majka više ne treba prat šporku, robu, blato, sad je sve, umjetna trava, možda tenis, granulata i... Sve je čisto, uredno, znači ide uredno van. Ja kažem, sad je super, može raditi dvije ekipe, znači dvije kategorije istovremeno. Tamo smo smanjili malo vrijeme i više treninga se može odraditi. Kakvi su treninzi sad bili dok se igrali što je radilo u Gospinom polju? Pa teško je bilo. Svi su bili na onom pomoćnom terenu do Gospina, ne samo poče, nego na primjer, evo, padne kiša, to su loke, nije se moglo trenirati. Na primjer, onda opet suho, grbe su, djece može, ako padne, ko da padne na beton. Da, ali je ali kad se šest mjeseci dok se igrali što je radilo, svi smo bili na malome. Onda zamislite, tu negdje 450-500 djece sklopiti. Kako da svime treninzi. Kako ste uspjeli vremenski dogovarati pa, sve treninze, termine, kategorije? Sve u dogovoru. Sve u dogovoru, pa smo mijenjali malo biš neku župu trenirati, igrati utakmice, da to više zbjegnemo. Ako istina, vi ste sve utakmice igrali u gostima? Božu Broketa, sve kadetske ekipe igralo u gostima. U cijeli naš pogon. Možemo baš vidjeti sad
kadrove iz Gospinog polja. Ima viška golova. Ima viška golova. čak su četiri velike slačionice. Pa ja baš podržavam. Stvarno, grad Dubrovnik, evo, i način Franko, na koliko godina obećanja, oni su ispoštali, ja im skidam kapu. Ali sad se držim i ovo, bili smo 100 godina nogometa, gdje je rekao gradonačelnik da će biti za godinu dana igralište. Ja se čvrsto nadam da će biti da dođe ovdje. Grad ovaj zaslužuje da dođe i Hajduk i Dinamo. I samo da to napravi, pa ne možemo se posramiti bilo ko da dođe. To ovo je svjetski brend i slačionice su sad prva liga. Spomenuli ste 100 godina nogometnog kluba Goško Dubrovnik 1919. Što vi kažete na tu svečanost? Klub je spojen prije nekih 4 godine. Pa dobro. To je opet politiku. Počeli smo u politici to već. Evo, općenito vaše mišljenje. Pa volim da se to dogodilo, ali eto, ja nisam zadovoljan baš s tim nekim stvarima bio, što se mene osobno tiče, ali eto, volim da se spomenulo, da ste ne zaboravili ta povijest i ti igrači, mnogim ljudi ovdje dalo dosta nogometu. Neću samo reći koji igrači, nego ljudi koji su navijači, fanaci, pomoći, poznati. To je trebalo sve, svakoga je trebalo, dosta je ljudi zaboravljeno i sad, jel je to tako? Jedan od njih ste, nažalost, vi mrenju. I ja sam isto. Ma dobro, nisam, ja sam nakon dobio, okej. Pa dobro, možda ja neću, puno je tu bilo. To su veterani. Znači, to su veterani, zaboravi se nešto, ne mora, nije to lako. Ne, ali pa kako se podijelilo 200 zahvalnica, ne znam, točan broj? Pa podijelilo su i kasnije to, malo su oni vidjeli, su negdje pogriješili, sve se to opet napravilo. A ipak je, vjerujem, u prvim trenucima kad su dijelili, kad niste vidjeli svoje ime, bilo je pa tako normalno, malo čudno. Pa je normalno da je krivo, pa čita život se nogome te voliš to, ali dobro, ja ne zamjeram nikome, eto, to nek nekom ide drugo na dušu, ja znam da to volim i za sad tako. Najveće priznanje kao mu sutra djeca. Tako je. Pozdrav na putu, reći dobar dan treneru, to je dobit. Ja a živim. Ovo priznanja su na... Yes. Ali ipak je lijepo vidjeti onu zahvalnicu, okay. Što ste sve evo dali i klubu i općenito. Pa jesmo to susret. Tako je, tako. Tu smo se, u ono doba kad sam došao ovdje, mi smo imali po 3-4 treninga dnevno. Nije to bio jedan trening ujutro, jajde. Bio Đuričić, to se ujutro išlo na footing, doručak, trening jutarnji, ručak, popodnevni trening, teretana. To je svaki dan bio. To je pravi klub. To nije bio jedan dan, to je bilo svaki dan. Ja sjećam ko ja po djeti imao sam svoju škrabicu gdje mi je stala roba. Bio je pokojni Šavdavor Popović i tetac Milja. I sad kad dođete pa da vi ne rećete njemu dobrojito Šavdavore ili kako ste lovo ili kako ti ne vratiš robu, kako ti on vratio, pa ti naš kopačke, to se sve znalo. To je meni bio klub, prije sam bilo u Hajdu Dinamo. Sad se sve izgubilo, sad više sve od toga doslovno ne postoji. Pa postoji. Postoji, ali nije to ono što ja znam, sam ja bio zaljubljenik tako taj klub, ali je to bio vrhunski, vjerujte. I to su igrači, kaže neko, ovi igrači ne mogu igrati. Ma gdje ne mogu igrati? Marino je bio, mogo je 300 puta gore probiti, bio oštar. Znate, problem ti je... To sve svjetski igrači. Današnje vrijeme, to znači, ova kompjuterizacija, mobiteli... Tehnologija napreduje iz dana u dana. Ova djeca većina stoje doma, onda su lijeni, dođu na trening, nema. Znači, to je malo unazadilo nogomet. Prije nisi imao. Kad si se prije ti dogovarao za ići, znači se ovdje, koji mobitelj, nije bilo mobitelja, nije bilo telefona. Samo su na 5 sati. Iza skole, tu smo u 5. Baš prije ove emisije, ja idem, čekam Marina dole i vidim dječak na neki kostroj, šta je znam, stoji i ide sam. Znači izmišljaju samo da se ne kreće, da ne trči ili nešto. To je malo stvarno, ali dobro, djeca su ovdje. Vjerujem da pratite ovu seniorsku ekipu Goško Dubrovnika, treća liga. Može li, odnosno, Dubrovnik sigurno zaslužuje bolje? Ma kako ne, zaslužuje sigurno. Evo, za sad tim mladićima svaka časa. Rekli smo već, evo, 50-ak, 100 gledatelja na stadionu. Pa jes, ali, evo, to vam čisto govori prego. Rekli smo sami prije nekog godina, kada je Rijeka bila, znači pun je stadion bio. I tu da napraviš dobru ekipu, dobro je momce, Petar, jedan vrhunski trener, to može biti jako dobro i privući ljude sve. Ja vam kažem 100%, neko kaže Marino, ja sam rekao druga liga, ma kakva druga, prva liga, to je svjetski grad, ovdje mora Hajduk igra, Dinamo, Rijeka, Osijek. A dobro, mi sam bili zadovoljni, mi sa drugom. Bi za sad iz početka, ali... Jer nije baš tako jednostavno. Ne sad, ali... Ja sam ulazim u kontekstu, recimo, Novi grad Istarski koji ima 4.500 igrati dvije godine drugu ligu. Za drugu ligu njima tamo što je sve bliže, 1 000 000 € trebalo godišnje. Za pokrit. Znači, obzirom na Dubrovnik, na grad Dubrovnik, općenito mislim da je bio problem. Ja ti samo govorim mali grad koji je pokrio dvije godine, znači 1 000 000 € ti je mjesečno s onim godišnje su trebali imati za sve pokrit. A što je razlog, evo baš, što na stadionu Lapad subotom, kad utakmica dođe 50 ljudi?
Pa nije, rekao sam malo prije, prvo treba napraviti te stadione. Da ima neki, neki komfor, da se malo pokrije, da dođeš ti normalno na igralište, ne da se smrzneš, da kisne od kišobranom. Sve ima svoje. Doće možda će, daj Bože. Evo, ja sam dočekao nakon 40 godina koliko sam u gradu, dočekao prvi teren jedan u Gospodin Polje da se napravi. I to nije sve, čak se najavljuje novi mali teren za zagrijavanje, ide dva tribine, nakrivene tribine, upravo to što da, se sad ide dva bočna, dva mala. Druga faza rada. Ide tribine, idu, čak i mala teretana ide, sastava vanjska teretana, znači gdje se može uvijek, da ne trebaš, sve će imati u sklopu zatvoren kompleks cijeli, znači sve će biti zatvoren, neće moći niko ući, znači da imaš, sve će ti biti tu i niko ti neće moći onda reći mi slomio i ono i slomio ovaj. Jer sad de facto, kad je bio staro, mogu svake moguće na terenu igrati, nikomu ne branio. Ni sad mi ne branimo da suđe na terenu, normalno mogli pristano da, trčati. Čak u zadnjih nekoliko tjedana kad je otvoren, da. Vidimo dole mnogi obitelji oni, s djecom oni, dolaze. Da, njih tamo neće biti. Gdje bi bili da ste onda imali ovakve uvjete, da je bilo sve na ovakvom nivou što je sad? Iako sigurno Dubrovnik dosta bolje uvjete može. Mislim da grad nije bio zainteresiran kad smo mi mogli ući u prvu ligu. Gošta da nije mogu ući u prvu ligu jer smo uvijek bili među prve tri. Pa ti onda ko sad, evo imamo uvjete, dobit ćemo tribine, dobit ćemo stadion za igranje druge lige. Ko sad koči sve te, odnosno namo reći napredak Goškog Dubrovnika? Pa mislim da niko tu ne koči. To bi trebalo jednostavno rukovodstvo Goška. Svi su već godinama najavljivali stadion u Lapadu, međutim nije bilo ništa od toga. Evo, krenulo se s Gospinim Poljem, najavio je gradonačelnik da će se raditi i stadion u Lapadu, međutim sve okolo privatno vlasništvo, ide rekonstrukcija, sad što će tu točno biti? A to još niko ne zna. Sve zavisi sad od tih privatnika. Valjda neće ostati na obećanje. Ma mislim da neće. Mislim da će to dalje, kojim tempom će to ići, jer fali tu i dvorana jedna, jer ta ova dvorana je projekta rečena. Najbolji se čak sad dole, da, nove dvorane u Gospodinom Polju. Da, na onom. Treba se jest uprava Goška, grad, dogovore što i kako dalje. Dogovore tako, ako je grad zainteresiran. Je li realan dogovor grada i vodstva nogometnog kluba Goško Dubrovnik 1919? Nakon silnih ovih propuštenih godina. Pa je, zašto ne? Ja mislim, te djece radi ove mladosti, to treba sjesti. Pa ja kažem, baš Marino priča i ove škole, ove privatne, sve. To je sve dobra stvar, dobra priča. Ne treba te ljude, nego to treba sjesti. Neka Dubrovnik, Gošk, Dubrovnik bude jedna centrala gdje će biti navrna djeca i neka kanaliziraju tu djecu, ove druge treniraju tu i to je moje neka vodlja. Ti ljudi koji radi u tim školama, to samo može dobro naučiti, ništa neće loše naučiti od njih. U vašem klubu oko 300-tinjak djece, ako se ne varam, zadnji put mi je bio voditelj omladinskog pogona Hasan Katić. U vašem je 130, sigurno i ostale škole, što ste rekli, škole nogometa, oko 100-tinjak djece, 1000 sigurno. Tako, ima tu talent. Pa neka ga naučite samo špigete veze, pa smo napravili pravo stvar, a nešto druge stvari. A da djeca nisu pred tom. Dobar dan, nepoznatom. Jes, bravo. Ne treneru, nego nepoznatom. Dobar dan, to su. Jeste to, tako. U ovim posljednjim minutama emisije možete li ipak malo detaljnije o školi, koja su sve natjecanja, u čemu sve sudjelujete? Božo Broketa ima 4 kategorije sad u takmičenju. Znači imamo kadete, nismo htjeli ovaj godinić na juniore. Radi financija najviše, dogodno ćemo imati juniore, znači imamo juniore, imamo kadete, imamo U12, U10 i ovih mali U8. Znači svi su 4 kategorije u takmičenju. Znači jedna je u nas, svi igraju, nismo opterećeni rezultatom, moramo biti prvi, drugi, ne. Nama dijete igra svako, neko više, neko manje, svi igraju. Svi koji su registrirani, svi igraju. Evo, vaše mišljenje sad što se tiče roditelja na tribinama. Pa meni to... Najveća boljka za trenera. Meni konkretno ne smije, ali ja bih apelirao i rekao tim roditeljima, ne treba niko biti opterećen, ni roditelji, ni trener, puštite u djecu, neku živaju, neki rade, ko će biti igrač, to će samo vrijeme pokazati. A
I ako je opterećen, zašto imaš mi opterećen? Uzmi dijete, probaj neđe drugo, ako misliš da nešto, neki problem ima tu, hajde u Dinamo i sve se može riješiti, ali puštite djecu, samo nek treniraju, molite Boga što vole trenirati, što dolaze. To je Zdravko Mamić. Koje je vaše mišljenje povodom ovog pitanja? Pa, to je najbolje napravio Zdravko Mamić. Roditelji, ostajte djeca, ajte na kafu, vrati se nakon sati povrena konji. Je. Zabranio jednostavno gleda treninga. Tako je. Djete, ne je kod vas takva situacija ili ipak roditelji prate trening? Mogu, mene mogu gledati, zato što nema, mislim, Zdravko Mami ima kapija, zatvori. Svi čekaju roditelji. Dobro, neko... Neko pođe, ali 50% tu negdje ostanu, mada se manje su počeli komentirati. Ipak počinju shvaćati negativnost. Malo, što rekao Marino, i kad igra utakmicu, normalno da gleda i oca, gleda i tebe, ali mislim... To se treba na sastancima s roditeljima naznačiti. Ostajte, vi gledajte, ali nemojte... Trening, utakmice, pogotovo. Sluša vas, ne zna gdje. Pa ne zna. Onda se izgubi. Samo ne zna gdje se nazva. Govori Čača ili mati iz Trebina, a ti si dole, ne zna koga sluša. Da, to su problemi koji su takvi kako jesu kod nas. Ali dobro, to je opet... Kad vratite film unatrag, je li bilo tako prije ili ipak totalno drugačija? Prije je bilo drugačije. To nije ni bilo, roditelj nije dolazio. Gledali su, ali nisu na treninga dolazili to. Mislim, ja sam sam išao na trening njihovih godina. Ima trener. On bi, ako nešto mu nije jasno, išao kod trenera. Čak se ta traža pod navodnicima karta više za trening da se ide gledati i bodriti, ne ovako kao što je sad. Yes. Što se tiče, još baš me zanima vaše mišljenje, što je sad u posljednje vrijeme aktualno, da se djeci zabranjuje udaranje glavom. Malo, kad smo... Prije mi se malo o tome pričali, pa onda bi trebalo dosta sportova zabraniti. Pa i rukomet koji je. Koliko on lakat dobije u glavu. Više ga boli lakat u glavu, ali igrač više boli lakat u glavu nego lopta. Pa mi smo darali loptu, kad se napuni voda, on imala 50 kila. Pa nikom ništa nije desilo. Svako dijete ima svoju kategoriju lopte. Ima svoju težinu lopte. Težinu lopte, onda nije to neki problem, po mene, a sad ne znam. Neke su države čak zabranile. Ma to sam ja pročitam, gdje su na internetu. Mislim da to neće to proći. Mislim, dosta se udaralo, nije nikakvi baš... Godinama se već nikome ništa. Pa da, to je sad. Sve nešto izmišljam u toplu vodu negdje. Šta bi onda boksači htjeli reći su udarci ili ovi... Borlački sportu, šta bi onda oni htjeli? Onda to treba zabraniti skroz. Skroz, da. Ugasiti pola sporta, uključujući ovo i nogomet. Tako je. I uključujući nogomet. Što se tiče, evo, baš vjerujem da pratite i stanje u hrvatskom nogometu. Bili ste igrač Hajduka. Hajduk sad, još jedna sezona, može, ne može do titule. Ma, teško će sad, ipak, ja sam Hajdukovac od glave do pete, ali mislim da je Dinamo još par skalina naprijed. Ja sam nedavno baš bio... Puno se prodaje mladih igrača koji trebate stasati. Ih prodaju radi finance, to, znači dok to ne stabiliziraju. Tako je već godinama i... Dok to ne stabiliziraju, nema ništa toga. Vaše mišljenje? Ba, ja sam isto tako, ja sam baš nedavno u Zagrebu bio, pa sam uvijek pratio, dođem gledati taj trening Dinama, kaže mi žena i sestra, kaže u Zagrebu, nisam normalna, ali jedno sam to uživao, onda od mali do seniora. To je isto svijet izvan Hajduka, svi. I ovo nije slučajno što ovako prodaje igrače i izdaje igrače. Ovo prade Linjeve su od godina moja i u toliko prvaka. Kažem, evo šta su Vodicama napravili, pa su već dvojica, dva repštice, znači momak iz Vodica. Vodica, selo malo, ali je ovi su ga skenirali. Evo, iz režije mi javljaju da je misija došla pri kraju. Nadam se svakako još boljim rezultatima i vaše škole nogometa i vaše godište. Hvala vam veliko. Poštovani gledatelji, evo stigli smo do kraja još jednog izdanja sportske emisije Time Out. Ostanite uz Dubrovačku televiziju, a mi se vidimo idući ponedjeljak.